Zašto izrađujemo naše lance od nehrđajućeg čelika, a ne jednostavno od nikl kroma? Na kraju krajeva, kad bismo ih izrađivali od nikl kroma, mogli bismo ih prodavati po nižoj cijeni. Razlog tome je što je nehrđajući čelik kao materijal znatno gušći. To znači da je malo teži, a kada se oslanjate na centrifugalnu silu kako biste uklonili nečistoće sa stjenke cijevi, što je materijal teži, to će biti učinkovitiji, dok će lakši materijal biti manje učinkovit. Još jedna prednost nehrđajućeg čelika u odnosu na nikl krom je ta što je nehrđajući čelik puno otporniji na habanje od nikl kroma, što znači da će vaš lanac dulje trajati. Sada ne želimo omalovažavati svoje konkurente. Neću ni spominjati tko je napravio ovaj lanac, ali samo pogledajte ovo. Ovaj lanac je zavaren na ova 3 mjesta na glavčini ovdje, standardna glavčina i samo 3 točke. Za razliku od toga, kada mi izrađujemo naše, CNC strojem oblikujemo ovu formu na svakoj glavčini, a taj oblik omogućuje da se svaki lanac zavari na veću površinu poput ove. Kao što vidite, savršeno pristaje u taj utor. To znači da puno veća površina drži ovaj lanac na glavčini, a to je ono što čini lanac kvalitetnim. Hvala što ste gledali i još jednom, nemam namjeru omalovažavati ničiji brend. Samo govorim o tome što čini lanac kvalitetnim, jer na kraju dana to je ono što je važno. Hvala što ste gledali